klubska, velika pobjeda Dinama 5-0 Maksimiru. Pa odjeknula je među pravim fudbalofilima onako kako je. Mislim, Partizan, ne samo Partizan, tako kompletan. Futbolski. Kontekst vremena, znate kompletan. Zašto govorim, i ratno je, pa naravno, pa naravno. I naboj je bio i tako dalje. Pa ne, pa meni je, ako mene pitate, meni je bilo drago da su im dali još 5 komada. Jer njihov... To jeste vi navijač Zvezde, što? Njihov, ma ne zbog nami, nego njihov potpredsjednik me je. Njihov potpredsjednik me je. Pa ona neka nosi poštu. Tako je, evo ti. Tako, šta? A sadašnji predsjednik... A kako je postao predsjednik sada? Delegatski sistem. 3 puta se zakazuje izborna skupština. Današnji VD, isto nestatutarno, VD predsjednika Fudbalskog saveza Srbije Nenad Bjeković, onaj što je Hajduku uzao titul, odnosno ko zna kako su pustili to u Ljubljani. Taj je bio opozicija u Partizanu i on je sa navijačima dogovorio da ne dolaze delegati navijača na tu izbornu skupštinu i nije bilo kvoruma da se... A onda je član predsjedništva Partizana, profesor pravnog fakulteta, se setio jadu i rekao, dovest ću ja tri, falilo im 3 delegata za forum, dovest ću ja 3 studenta. I ta 3 studenta su proglasili delegatom navijača, ove izbacili i tako... izglasali Vučelića. Zna čovjek posao. Tako je.